Dragi prijatelji, draga braćo i sestre, dobrodošli svi na ovaj YouTube kanal Istraživači Biblije u Hrvatskoj. Ovo je inače biblijski seminar sa naslovom Knjiga nad knjigama. Mi smo trenutno na osmom dijelu seminara u kojem proučavamo Pavlovo pismo Hebrejima. Dakle, Pavlovo pismo Hebrejima. Pa ako su vaše Biblije pri ruci, dakle, možete vi već odmah, dakle, držati pripremljenima i dakle možemo zajedno nastaviti dalje sa dakle obrađivanjem ovoga dijela. Ako ste dakle gledali prethodni video uradak u ovoj seriji, naime nakon što je objasnio tu stvar hebrejskoj braći, da bi oni dakle mogli biti uvjereni da božanske namjere koje su bile izražene preko njihovih proroka su znači bile u tijeku svog ispunjenja kroz Isusa u skladu sa božanskim planom. I dakle nakon toga Pavao uvodi jednu daljnju poentu istine koja je također bila osmišljena pomoći toj hebrejskoj braći da razumiju Božji put, gospodinov put još jasnije, njegov način postupanja. Naime, bila je to činjenica koju je on naveo, evo ako otvorimo zajedno taj tekst, znači Hebrejima 2.10, znači Hebrejima drugo poglavlje, 10. redak. Dakle, tu je on njima skrenuo pažnju na činjenicu Hebrejima 2.10, da će on mnoge sinove, piše tu, privesti k slavi. Mnoge sinove će privesti k slavi putem patnje, slijeđenjem Isusovih stopa. Onoga koje, kako ga ovdje isto on naziva u tom 10. retku, začetnik njihova spasenja. Mi smo već naučili od Isusa i od Pavla da je kršćanski put uzak put, kompliciran životni put. Isus je na koncu rekao prema Mateju 7, ako se na trenutak to isto pogledamo, Matej 7.14. Matej 7.14. On kaže, jer uska su vrata i uzak je put koji vodi u život. I malo ih je koji nalaze. Život, kojeg Isus je tu spomenuo, je u stvari ono što je Pavle objasnio u poslanici Rimljanima 2.7, u stvari slava, čast i besmrtnost, kako to Pavle objasnio. A dakle, to je moguće dobiti upravo u Rimljanima 2.7, Pavao kaže kako? Postojanošću u dobrim dijelima. Hebrejska braća bi bila nesumnjivo jako dobro upoznata sa proročanstvima Starog Zavjeta što se tiče mesijanskog kraljevstva i blagoslova koji su osmišljeni da ih to kraljevstvo donese ljudima. Oni su vjerovali da je Krist bio mesija, ali nisu shvaćali jasno da je trebao proći jedan duži period, jedno duže razdoblje prije nego se on vrati da uspostavi svoje kraljevstvo. To nisu dakle još jasno razumjeli. Pa onda ovdje u poslanici Hebrejima u 10. poglavlju, u recima 36 i 37, Pavao je napisao, znači 10. poglavlje, 36 i 37. redak, on kaže jer postojanosti vam treba. Da biste izvršivši volju Božiju primili obećanje.
jer još samo malo i onaj koji dolazi doći će i neće okasniti. Na početku njihove kršćanske karijere, mislimo na hebrejsku braću, ta hebrejska braća su, kako to njima Pavle Isus skreće pažnju u tom istom 10. poglavlju, u recima od 32 do 34, ta hebrejska braća su podnijela veliku patničku borbu, kao što Pavle tu naznačuje. I čak su, isto on tu piše, u retku 34. sa radošću prihvatili otimanje svojih dobara. Zamislimo si to. Na što su sve bili spremni. Naime, oni su znali da u to vrijeme kršćanska stvar je bila nepopularna, ali vjerojatno su razmišljali da se Krist uskoro treba vratiti i da će dakle oni onda s njim sudjelovati u slavi njegovog kraljevstva i da će njihove patnje biti okončane. Stoga kroz dakle, cijelu ovu poslanicu, cijelo ovo pismo, u stvari Pavao ih ohrabruje da budu strpljivi i pomaže im ostati vjernima dok im objašnjava svrhu kršćanske patnje. I baš kao što je, znači, kroz patnju začetnik našeg spasenja bio dokazan dostojnim svog visokog uzvišenja, tako isto se i mnogi sinovi koji će vladati sa njim u njegovom kraljevstvu jednako tako moraju dokazati vjernima kroz kušnju. U trećem poglavlju poslanice Hebrejima, u prvom retku čitamo, znači Hebrejima 3.1, zbog toga, braćo sveta, dionici nebeskoga poziva, promotrite apostola i velikoga svećenika našeg vjeroispovjedanja, odnosno reda, Krista Isusa. Mi smo već naučili od Isusa iz knjige Djela apostolska i iz prethodnih Pavlovih pisama da su Isusovi sljedbenici tijekom ovog doba sudionici uzvišenog poziva i da su pozvani trpjeti i umrijeti sa Isusom da bi mogli živjeti i vladati sa njim. I oni su, vidite, ohrabreni od Pavla u poslanici Kološanima 3. poglavlje od 1. do 3. retka da misle na ono što je gore, a ne na ono što je dolje na zemlji. Pavao govori o tom dakle istom uzvišenom pozivu kada dakle on ovdje hebrejskoj braći dakle piše sveta braćo dionici nebeskoga poziva. Ta misao u sebi nije nova, ali Pavao uvodi jednu dodatnu i veoma važnu istinu kada on objašnjava da dakle, kao Kristova braća mi se trebamo smatrati članovima svećeničkog reda kojemu je Isus prvosvećenik. Većini pogana Pavlovog vremena takav riječnik, takav način izražavanja bi imao jako malo značenja, ali Židovi su znali jako puno toga u vezi svećenika, jer svećenstvo koje se znači sastojalo od prvosvećenika i podsvećenika je znači upravljalo sa vjerskim stvarima njihove nacije stoljećima, reći, od vremena njihovog izlaska iz Egipta pa pod vodstvom Mojsija pa nadalje. Prvi izraelski prvosvećenik bio je
Aron, Mojsijev brat, i njegovi sinovi su bili pod svećenicima. Ovdje u, znači, osmom poglavlju poslanice Hebrejima, u petom retku, znači Hebrejima 8.5, Pavao objašnjava da su ti svećenici služili, kako ovdje kaže, primjeru i sjeni onoga nebeskoga. Hebrejima 8.5. Služili su, kaže, primjeru i sjeni onoga nebeskoga. Mi učimo iz Pavlovog pisma Timoteju, u 2. Timoteju 2.15, da bi kršćani trebali se ispravno služiti sa riječju istine, prijatelji. To je jako važno u povezanosti sa vremenskim obilježjima u Božjem planu. Različita razdoblja su, znači, bila, da kažemo, odjeljena i u njima su, znači, bile ostvarene izvjesne faze božanskog plana. Također je istina da neka od obećanja Biblije opisuju nebesko spasenje, dok, recimo, druga se odnose na obnovu, na blagoslove na zemlji. E sada nalazimo da Pavao uvodi jedan daljnji aspekt istine, jedno daljnje obilježje istine. To jest, dakle, tipsko, ili ono što nazivamo praslikama. Ili kako on je ovdje nazvao sjenama. Kroz svoje pismo Hebrejima Pavao jako, možemo reći, stvarno stavlja veliki naglasak na to kako je Bog u stvari kroz izraelske vjerske službe dakle poučavao, davao pouke, da su te službe zapravo bile ti pravikovi, te praslike, ili to su bile tipske, znači, službe. Jel? I također sam šator od sastanka koji je bio podignut u pustinji, jel? I koji je bio središte njihovog obožavanja, je bio također tipski, bio je sjena nečeg budućeg, jel? A ne sama stvarnost. U trećem poglavlju Hebrejima, prvom retku, Pavao naznačuje ne samo da je Isus bio predstavljen sa izraelskim velikim svećenikom, nego također da su njegovi sljedbenici u toj slici pod svećenici. I Pavao se pridržava te opće misli kroz cijelo ovo svoje pismo. Dijelo izraelskog svećenstva je uvelike bilo dijelo prinošenja žrtve. Tako, kao antitipski svećenici, mi žrtvujemo ne životinske žrtve, nego sebe, slijedeći Isusov primjer koji je žrtvovao svoj život da bi svijet mogao živjeti. Gledano tako, mi vidimo da Isusova braća, znači ti mnogi sinovi koji će sudjelovati sa njim u njegovoj slavi, nisu, znači, prikazani onda sa izraelskom nacijom kao cjelinom, nego sa svećenstvom te nacije. Vidite, nadasve je važno da zadržimo tu razliku na umu dok nastavljamo dalje našu analizu važnih pouka ove poslanice. Dakle, upamtimo onda tu misao, tu razliku. Ja. Pavao se osvrće na aronsko svećenstvo kako bi izvukao pouku iz Božjeg ophođenja sa njegovim drevnim narodom. No, on ide i dalje u vrijeme prije toga, znači u vrijeme prije aronskog svećenstva. U dane Abrahama, kada nalazimo svećenika čije ime bilo Melkizedek.
Pavao citira proročanstvo iz Starog Zavjeta da pokaže kako je Bog namjeravao da Melkizedek bude tip ili praslika većeg svećenstva koje će doći, jel? Onoga kojemu će Isus biti prvosvećenik. On citira ovdje u Hebrejima 7.17 iz Psalma 110. 4. stih i kaže: ti si, dakle govori o Kristu, svećenik zauvijek po redu Melkisedekovu. Veliki dio ovog 7. poglavlja Hebrejima je posvećen dokazivanju, dakle, hebrejskoj braći da je Isus bio antitip tog Melkisedeka. Znači, ispunjenje tog tipa. Izraelcima je aronsko svećenstvo bilo jako važno. Vjerojatno većina od njih nije ni znala da je mnogo stoljeća prije Arona Bog ovlastio Melkisedeka da služi kao svećenik i da je tako uredio njegovu službu da kroz nju da izvjesne pouke koje nisu bile utjelovljene u tipu aronskog svećenstva. Aronsko svećenstvo nagovještavalo je zapravo žrtveno djelo Krista i njegovih sljedbenika. Žrtveno djelo, djelo žrtvovanja. Ali Pavao objašnjava da je Melkizedek bio kralj, isto tako kao i svećenik. Stoga njegova služba je bila slika ustoličene mesijanske grupe tijekom idućeg doba, doba kraljevstva. Ovo govori o Melkisedeku da on, to ovdje isto piše u, dakle, poslanici Hebrejima. Dakle, u trećem retku, Hebrejima 7.3, on kaže za Melkisedeka, da je on, kaže, bez oca, bez majke, bez podrijetla kojemu dani nemaju početka ni život svršetka. Jel? Kaže, sličan sinu Božijemu, ostaje svećenikom zauvijek. To je bilo objašnjeno da znači da je Melkizedek bio bez oca ili majke u svećenstvu. U svećenstvu. Arheolozi su naime otkrili da su oblasni vladari Melkisedekovog vremena bili imenovani na njihove položaje od strane egipatskih faraona. I prilikom preuzimanja njihove službe, oni su bili obavezni da uzmu jedan zavjet. I taj zavjet je glasio ovako: dakle, nije me niti moj otac, niti moja majka nisu me postavili na ovo mjesto, nego moćna mišica kralja. Vjerojatno je Melkisedek bio imenovan pod tim uvjetima na svoju kraljevsku službu, u svoju kraljevsku službu. Naravno, Gospodin ga priznaje također kao svećenika, da prihvaća, znači, desetine i da prinosi žrtve. To bi onda, vidite, objasnilo Pavlov jezik koji naznačuje da on nije imao ni oca ni majke u svećenstvu, jel? I također bi učinilo njegovo imenovanje i službu ispravnim prikazom Kristove kombinirane službe kralja i svećenika. Krist, naime, nije naslijedio svoju službu od nekog drugog, jel? Od oca ili majke, nego mu je bila data izravno od Boga. I, dakle, on također neće imati nikakvih nasljednika. Isusovo vladarstvo kao kralja je, znači, tijekom milenijskog doba. Tada braća koja, dakle, trpe i umiru s njim će biti sukraljevi sa njim.
sada, sadašnjost je doba žrtve. I u tom vidite jednom obilježju službe Isus i njegova crkva su dobro prikazani sa aronskim svećenstvom i službama koje su oni prinosili tijekom židovskog doba. To isto upamtimo. U tom pismu Hebrejima, kao i u drugim poslanicama, Pavao ohrabruje braću na vjernost dok drže pred sobom primjer Krista i njegove vjernosti božanskoj stvari. No, ova se poslanica ipak razlikuje samo u metodi pristupa, kao i u jeziku kojeg Pavao koristi, riječima, riječniku. Svecima u Kolosima Pavle je napisao, to smo spomenuli u Kolosanima 3:1-3, da misle na ono što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Hebrejskoj braći, prema Hebrejima 6:19-20, on govori o nadi. Kaže nadi koja, prema Hebrejima 6:19-20, kaže koju imamo kao pouzdano i čvrsto sidro duše koje ulazi u unutrašnjost iza zastora, kamo je za nas ušao prethodnik, to jest Isus, učinjen zauvijek velikim svećenikom po redu Melkisedekovu. Hebrejski vjernik bi, vidite, znao, bi mu taj izraz iza zastora poznat, jer to se temeljilo znači na tabernakulu u pustinji, šatoru od sastanka u pustinji. Kad su Mojsiju gledate upute od Gospodina što se tiče izgradnje tog šatora od sastanka i njegove opreme, njemu je prema Hebrejima 8:5 bilo rečeno: gledaj da sve načiniš prema uzorku koji ti je pokazan na brdu. To isto piše i u knjizi Izlaska 25. poglavlje 9. i 40. reda. Čak je smrt kao kazna ovoga bila spomenuta, dakle, ako se ne bi slijedilo upute. Mislim si koliko onda, znači, Gospodin Bog pazio na detalji, na taj, dakle, šator od sastanka bude izrađen točno prema uzorku koji je, znači, Mojsiju bio prikazan na gori, jel? Zašto to tako? Zato što je, znači, to bilo namijenjeno da bude tim slikama ili sjenama, jel, budućih dobana, kako Pavle to kaže u Hebrejima 10:1. Evo, hvala vam na pažnji i pozivam vas da pratite i dalje evo dijelove ovog našeg seminara Knjiga nad knjigama.